tamo iz kadra Šta mi ne snimamo joj? A uvijek to je počelo. A to je počelo da on snima. E, čak ti misliš da on e, ne samo uh, upozore nas Nijemo i on će se. danas da nas non stop gnjavi sa mikrofonom. Ja sam rekao nemoj da daviš. I, e, e, ako... Znam, I know. Ja bi tebe gnjavala isto. Mene, Sato, ja te razumijem. Satel hint, samo ovako. Znači, ako se mi udaljimo, samo ovako gledaj nas i... Ja, sam... Izgubio glas i ošao ovaj, spavali mi generalna anestezija a, i gledaju, mm, mm, gledaju, gledaj, čačkaju i ja se probudio, znaš, i kažu, a da, bilo je nešto raslo, izvadili smo to. Okay? Dobro. <laughs> ja mogu pričati po stvari. I Ja bih samo da kažem ovim dragim gledovacima da ako budu opet srali, da im se spava ili da idu kući, zbog njih se čeka. Nastavite sedam Čekaj, čekamo nekoga. Ja ne zra... čekamo mi nikoga, ja čekam vas, dozvolite telefone da počnemo. A ja, ja cijelo vrijeme čekam Bogdane, ja stvarno mislim... Nema, Bogdana, nema on, na, on gotovo, nema ga više. Tri people. Ja, ne treba trip. nam, pa da, ne treba, ali sam... Smis... Četvrti je samo gost. imamo četiri mikrofona ako treba. Pa ajmo ljudi, možda čekamo. Pa, Denis, da, da, telefon, ja, ja sam našao naša ono što ja sam izgubio. Ja sam isto našao svoje, izvinite. što ja A što ja jedina pijem, što je ovo? piješ, brate? Aha, aha, čir. kod mene nikad jedi napijete. <laughs> Dejo, ili ti imaš ovaj ano... svoj kokokolu sa čašicom? <laughs> da. Ova, e, imam još... Trebamo početi. Dobro Aj, večer, da. dragi gledalci. Dobro došli na drugu epizodu Trip emisije. E, večerašnji opet gosti Bili Milovanović i Dejo Google. Tako da, eto, vidite ih u vašem kadru. A ja sam ovaj Igman Čaušević. Dobili smo super pozitivan feedback za prvi podcast. Svi smo dobili super pozitivan, osim Dejana. <laughs> I, I danas sam čak dobio kaće trip, kaće trip. Evo počinje druga epizoda tripa. Imamo neke zanimljive teme. Mislim da se Bilijeva tema nije promijenila, da je ostala na vagini. Dejo je postao zemaljac danas, a ja ću da pričam o koliko djeca naša budu na ovim ekranima i koliko trebaju da budu ili ne trebaju da budu. Tako da smo nam to, tri teme. Hvala vam što nas gledate, hvala vam što ste se subscribe i što stavljate lajkove like i komentare. Nemojte mi komentarisati na Facebook, komentarišite mi na YouTube. Više volim da čitam po YouTubeu komentare, pošto nemam Facebook. Ovaj, tako da možemo početi. Imao sam jednu novu ideju. Okay. Pa sad ako vama se svidi, možemo da koristimo svaki put. A ako vam se ne svidi... E, reci meni prvo da ga ne razočaraš, da ti ne bude, ne, da ti ne bude teško. On je mene toliko danas uvijel da više nema mjesta da me razočara. <laughs> Napunila se čaša, ne može e. više. Nema više. mi <laughs> je Kaži. I to možda vi budete bolje radili, ali možda je najbolje da sve troje uradimo kao na brzinu na početku. Ajde, okay. Ili da to kasnije možda, ovo ćemo sad izbrisati kasnije to i unovčimo nekako. Uglavnom, da. <laughs> ostavi to. Ja, <laughs> ostavi, ostavi slobodno, da, da, ljudi vide kako mi mislimo. <laughs> da. Da čestitamo ljudima rođenda. O, oh, fun! Neko ko ti je na Facebooku, ko, A to nije da, ne sakriva rođendane ja sam na sakri. Facebooku, da, da, im čestitamo rođendane. I ja bih, ja sam isprintao svoju listu, pa bih želio da čestitam Dejanu Petroviću rođendan, 34. Ovaj, What? da nam je živ i zdrav, veliki porasto i ovaj, da nam uvijek bude ovako pametan i nasmijan kao što je kao što ga znamo. Sretan ti rođendan. Happy birthday. Hvala. Drugi ljudi koji slave isto rođen dan ovih dana, znači nije samo danas, sutra, nego sedam dana up and down možemo od podcasta. Jer mi danas ovo snimamo, to će kad ode na, na YouTube uzeti par dana. Uglavnom, želimo da čestitamo rođendan Mariji Ranđelović, to je glavni vlasnik Pit Stop pizzerije u Kurparu, sretan ti rođendan, sretan rođendan i Dragani Cerić, Čerić, nikad zapamtiti, iako mi je bila najbolja drugarca godinama i dan danas je obožava. Ja nju volim, ja nju znam. Oh, happy birthday, yes! Ja nju obožavam, najbolja prijateljica sam bila dugo, dugo godina. I Imamo još par rođendana, to je Goran Aleksić, golman e, futbolskog kluba Sveti Đorđe. Imamo Juku Durakovića, e, čelovog onog iz e, Starog Mosta. E, Sanja Pilipović Jovanović, to je inače Mikijeva žena. Svi će znati kao Mikijeva žena. A prosto. ili ima ona našo svoje Što je njeno, to je Miki. Aha, A Miki je, Miki je car kralj, prvako skoku u wow. I za kraj, na ovoj mojoj listi, želimo da čestitamo rođendan Tajli Bjelić, koja se sad švrčka negdje po Evropama i uopšte ne misli na nas, ali eto i njoj je rođendan za neki 5-6 dana, tako da... Eto. To je moje stepsister. Is it? Yep. Is she? is. It? She is. is, it? <laughs> is it? Eto. it is, she is. Eto, Tajla se yes. sad kao nešto zaljubila u nekog neko grmpalio i sad ona švrčka se po Evropi. E, toliko lijepo žive ljudi. Da, i Vaš neki je sretan rođendan i svi na druge. Šta mislite u ideji? Sviđa, sviđa mi se ideja. Nikako mi se ne sviđa. <laughs> <laughs> Party baker. <laughs> mi se, bad red. cop, good cop. <laughs> Evo ovako. Ne, bad cop, bad cop. Samo different. Uh, to ti, je, ovo ti je dobro sve dok sve dok je podcast mali za ove Brisbane i Bebizu, ove Bebizu. naše i ove i one. Uh, međutim kad budeš kad te bude gledala pola Beograda, razumeš, uh, figurativno ili uh, a onda drvo, pola Europe. Pola Europe kad te je bolje tako, više To onda staviš uh, na kraj credits. I napriš neki ovaj um, nešto malo ne znam, možda neka karikatura na kraju ili sećan rođendan, ovo ono, znaš. Ili misliš da pustimo listu, a mi ili misliš ovo. ako uplate oni na Paypal <gasps> 50 bucks, onda mi čestitamo. Onako ali to na kraju emisije, zato što 50. na početku emisije to će ljudi samo skipovati kojima to nisu poznati ljudi. Ovo ono, razumiješ? Ako se. je njihov rođen, to on, Ti ljudi su nama dragi i topli u našem krugu, mi njih znamo i sve to. Ali uh, za, širu javnost... za širu javnost to mora biti sec na kraju. Da, dobro, može. Dobro, hajde, ko će da počne? Dame ili da? Ok, slušajte, ovaj, prošli put je uh, toliko sam razočarala ovaj, Igi, mislim, mo nisam mogla da nisam ospravi. mogla da spavam to večer koliko sam ga razočarala. Uh, mislila sam da donesem nešto što će da bude onako interesantno da razgovaramo o tome i da malo, znaš, upoznamo muškarce ovih dana, ali Igi se to ne izviđalo. On je htio onako malo da se stidi. Uh, znači, ove sedmice sam vam donijela, uh, kako da kažem sad, uh, interesting, interesantni facts. Da, da, činjenice o vagini. Interesantne činjenice o vagini. Ajde, nešto što ne znamo. E sad, jose, okay. uh, <laughs> yeah, ja se... You good? Yeah, ja sam all is. <laughs> Ček da, da zapisuje take notes, take notes. <laughs> You're gonna have to take notes. Kako no. si ti, kako si se prošli put ponašao stvarno, you should take Mislim, notes. Mislim, ne vide se na kameri noge, ali sam sad mi staje nogica ovako, znaš Oh my god. <laughs> Ajmo. Uh, ovo sam našao na naša misla, da, da, pa mi je teže da čitam, ali we'll get there. Na čirilce ili latinice? Na latinici ne mogu ti ja čirilce čitati. Mislim, mogu, ali... Teško. Ok, vaginalni kanal je prirodno dubok 3-4 cm, Dobro. ali se može povećati 200% u toku seksa. Naravno. Wow. Ali to nije puno kad se misliš u stvari. 200%. 3-4 cm? Znači, hajde 4 cm. 6-9. Da tako? Ne, 6-12. Ne. ne, 12. Da. 12 Dobre. cm. Znači, momci... je <laughs> 12? Ali ja sam sve mislim tamo, kad sam pročitala nešto mi nije do, nešto mi Ali ne ide, 12 to... cm ne izgleda puno u meni. Jel, <laughs> dobro. Mislim ono, koliko, koliko, e. Evo. Ma, malo je veće od toga. Znači... recimo, mm. Reci mi, a širina je li se pika? Ne znam, ne kaže. Tačnije šira se gornje dve trećine vagine. Maternica se povlači prema gore i stvara se veći prostor u vagini. Prilikom e, sač... pa, traci. pa da, ja bih rekla. Dobro. Ok. okay. Zašto je to korisno? It's a fucking fact. It's a fact. <laughs> korisno da znaš. Biološki korisno. Biološki korisno, dobro. Ok, um, manji klitoris znači manja šanse za orgazm. Znači, logično, ako imate logično, nikako manji, iznenađenje. Da, to nije, right? Da. Znači, veličina je važna uh, kada je reč o seksu, ali nije kada govorimo o ženskom telu. Ne, ali i kada govorimo o ženskom telu. Ok, we get that. Dobro. Um, cure i dečki, svi smo isti. Jeste znali da, da svi počnemo sa malim clitoris? <laughs> Možda se ne primijeti sličnost, ali klitoris i penis započnju život od istog tkiva. Znači, prvi osam sedmica, ono, u, kako ovdje kaže, začeća. Nikad da, nisam čula začeća. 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 Nikad, ja ja ovo čitam ljudi Right? So, ej, ono, kad smo svi bebe, tkivo će se pretvoriti ili u penis ili u klitoris. To je dok si u majčinoj... Znači, svi ste vi počeli kao rekla, žene. Osam. Osam sedmice, znači, kad smo baš ono, kad smo, no, like, we're little, no, not no, even no, beans. Pa no. no, dobro. But basically, you started as women. You're welcome. N mm -hmm. Thank you. Nisu sve gljivice loše. <laughs> Ovo ma neću, da to not, je not, bilo. <laughs> not yet a woman. <laughs> not yet a woman. Uh, e, I onda kaže opet, veličina stvarno nije važna. Prosječna vagina je velika otprilike 3 cm, ali se brojke mijenjaju jednom kad je žena uzbuđena. <laughs> To bi značilo da veličina penisa stvarno nije važna. Osim ako se radi o <laughs> ekstremima. That... Mogu sam ja that? anketo da uradim tu. Femima. Da vidimo što žene Femima. kaže. Femima. E to bi trebali. Anketa, ja. anketa. Anket. Ja sam dojela samo da čitam ovo ljudima, nisam radila nikakve ankete. što um, Šta sam još... Aha, orgazm kreće iz mozga. Ovo je, ja mislim, najglavnije. Mm -hmm. Glavnije, o to nije mm -hmm. jer... <laughs> Ali uh, da živci kroz leđnu moždinu... Moždinu. Moždinu. Nejave mogu... What? Nejave mozgu. Aha, da, da, da. E, aj ti čitam. <laughs> <laughs> Nemoj, ja, ja ću se uzbut, budem li <laughs> aj, Da živci kroz leđnu moždinu nejave mozgu, da uživamo, mi zapravo ne bismo mogli doživjeti orgazm. Tačno. Točno. Ja, ja sam ubijeđen da, da je 90% gore. 95% ja vjadila. 95%. Majke mi jeste. Ako, da. kad mi nismo in the mood, mi nismo in the mood. Mi nema šanse. Nema šanse. Nema šanse. Nema šanse. Ja, ja mogu i ali nisam nisam nema moda. toga, nema. Slučajno. <laughs> um, upravo u tome i leži najveća razlika između dva orgazma. Način na koji se stimulira određeni živac, rezultat će različim... Oh my god evo Boli me jezike. Boli me jezik, boli me mozak. Doklasi? Ne boli me vagina. Vagina je ok. Idi samo ljevo, desno. Način na koji dasno. se sti, stimulira određeni živac rezultirat, pa ovo je na hrvatski. Rezultirat, rezultira će različitim osjećajima. Pa zbog toga, yeah. toga te zbunjim. A se so ušpicio. Naš mozak radi na razinama koje ne možemo kontrolirati. See? sam so having trouble, right? Da, da, pa nije ovo. čekaj, ovo je screenshot. Ja? A ja idem. Nema. <laughs> On scrolla <laughs> <essentially. laughs> ja i to. Znači, da živci kroz leđnu moždinu ne jave mozgu da uživamo, mi zapravo ne bismo mogli doživjeti orgazam. Upravo u tome i leži najveća razlika između dva orgazma. Način na koji se stimulira određeni živac rezultirat će različitim osjećajima. Naš mozak radi na razinama koje ne možemo kontrolirati. Kontroliti. There you go. Keep swiping. See what A, you find. Sad sam izašao. E, Vidim Henry u sliku. Nije nikakav Henry. To mi je momak. Um, <laughs> aha, već? ovo mi je najsmješnije bilo. <laughs> očiš ti, očiš ti, ne, majke. Ti pa ti bolje, pri, ajde, sve jedno. Ajde. Orgazm je nešto slično povraćanju. Pa, kaže. Čekaj, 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 čekaj samo da razmislim. Da razmislim. <laughs> e, znam, kad krene onda dolazi i onda ne može da zaustaviš više. Pa ja. Kad kreneš da povra, znaš? Na... da da da. A kad ti krene malo organizam, ti možeš da ga zaustaviš. A kad preko one crte dođe, da, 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 on onda je gotovo isto gotovo. s povraćanjem. Da. Pa tako i sa svim. <laughs> pa šta znaš, daj mi neki drugi osjećaj. Kijanje. Pa ki kreneš aj stan i... Može i to. Kako ćeš stati? E isto je. Sve. Je. Pa Uvijek. isto ja ne može. Može. Neko mi je jednom rekao da 16 puta ako se kihne, to je the equivalent of one orgasm. <laughs> ja sam okay. došla ovaj very unprepared, pa to je to bilo da, dvoje znaš, huge znaš facts. Ti onaj, onaj film uh, Woody Allen, um, everything you wanted to know about sex but you were afraid to ask. Ko će Woody Allen majke ti da priča ljudima o seksu? A ja znaš taj film? Ne znam. Nisi gledala? Ne. ne. Znači, title, ta, title je odličan. <laughs> <laughs> Kamera mu umrla, znači, eto. Change the battery pack. Everything you wanted to know about sex, but were afraid to ask. Znači, on ulazi kod nekog doktora, seks um, sex doktor, ulazi kod njega u kuću, i izlazi, izlazi, ne, tip, njegov butler, je sam neki grbov, onako, oh, oh master, znaš, kao kvazimodo, kao onaj, je, je. I, I, tako, znaš, budi uh, Allen ulazi i pita ovoga doktora, kao, šta je njemu bilo, kao, pa ja sam njemu dao, ne znam, lupam kao dva dana orgazma. I kao tako je završila. Oh my god! <laughs> znači, kao lepo je, lepo je, znaš, ali... Ali previše je malo. <laughs> e sad, sad uh, inspirisan tvojom temom, ja, ja uh, postavljam pitanje. Koliko dugo uh, bi uh, mogao neko, žena ili čovjek, da ima orgazam uh, dok on ne bi postao muka? Znači od uživanja, yeah. recimo, ajde sad, 30 ali sekundi... Ali mora da bude active orgasm. Da, da, bez, non stop, da, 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 non da, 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 stop. Da, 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 da znači 30 sekundi to bi bila ovaj, fantazija. Znači 30 sekundi. Oh, pazi, to, to je puno, 30 sekundi. To je puno, 30 sekundi, Uuu, da, da, da. Ali to bi bilo ono, znaš, kao trip, pravi. Da, trip. Trip, trip. Ting. Znači zvonce malo, kad god kažemo <laughs> e, trip, da, <boy>, brojimo. <laughs> e sad, kad pređe 30 sekundi, bilo bi ono kao, uf, daš, Daj, no, uj, je, još jedan. <laughs> da li bi neko mogao imati minut, dva, tri, pet, sat vremena? Može, pa ja mislim da to ljudi oni uh, koji rade, ovaj, kako se zove, onaj Sting, Sting radi. Tantric. Tantric sex. što mogu par ja minuta mislim da, da mogu Da. Naravno seks ide ono cijelu noć, ali ja mislim da i orgasm, se da mogu da budu... Uh, very long. Uglavnom, uh, taj tantrik eh, um, seks jel? znači tu nema a nije fizički ono što smo pričali znači to sve iz mozga dolazi to sve iz mozga da to je ono više ono touchy feel, znaš ono to to, to to je neka konekcija ono između dvoje ljudi znaš ono nije to ono sad da se ono bum bum idemo gotovo ja vjerem da da, da da je to istina da se to može ali mi smo pro, stvari probali tantric seks da duše to mora da se vježba bukvalno treba se vježba za moj podcast mm -hmm. i dobro je bilo. Ozbiljno, uspjela si. Da. A to, znaš šta, to ljudi koji, ja mislim, puno meditiraju i koji dišu puno, znaš, ono, koji koriste svoje, ono, breathing, ono, u tome je u stvari stvar. Zato što, ono, kad, you know, when you're, on a when you're in it, Jel traje duže da... nego normalno? Traje, naravno. naravno. Zato što, like you said, ono, donese se do neke point, onda mora da se, znaš, ono, da se smanji. Pa opet, pa gore. Pa da, da, naravno, ja i Lindsay. Da, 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 live. Ono sa jastucima, znaš, ono lingerie, ono, it was beautiful, it lasted for hours. <laughs> Naravno, samo to žene radi. A, ovaj, a ništa alkohol, ništa uh, weed i tako te stvari? Pa dobro, a little bit of both, a little Aha, bit of this, a little bit malo of that, ali ne znam da li to smije, ako mislim tantra je sve jedno je isto stvar. Ja ne znam da li bi ja mogla opustiti. Mora malo opustit. ono da se produži, znaš, mo moraš da se opustiš, bukvalno moraš ono... I And again, the breathing. Moraš da budeš u momentu, ne ono da se misliš, ja sad ću sad, ću da, no, da ono baš ono da budeš u momentu i da... Da pustiš. Da li bi to... Da dišeš kroz uh, orgazam, Ono, čim misliš da će da dođe moraš ono da dišeš, duboko dišeš i ono, release it. Umjesto da ga znaš. Da ga, Dobro, i ako yeah. to funkcioniše, ovaj... To sam trebala, tantric sex. Tako, da, se uh, uh, je to možeš onda bilo koji dan, svaki dan da uradiš? Nije. Je baš it's, puno do truda? Do you know what? It's not a Wednesday night kind of yeah. thing. Mora, to puno treba da se stvarno... I moraš i jedno i drugo da budete u tome. Ako ti pokušaš da radiš se s nekim koji je ono stidljiv i koji se ono, cirlika puno... Mislim, nisam, nisam korisla ime. Ali meni, je, korisla. Me, <laughs> meni je problem, meni misli non stop lute, ja se ne mogu fokusirati. Eto, ili meditiraš? A ne, ne Počet. mogu. Počne da meditiraš. Biće ti će ti lakše za mozak, e, ja sam isto takva. Ja, razmi, ovom ja ovom meditiram brinjam, i onda razmišljam o meditaciji. I onda kako to meditacija da funkcioniš? To u stvari moraš da vježbaš. Stvarno moraš da vježbaš kako Ja sve analiziram, mozak. to je problem. Da. Ti sve analiziraš. Da. Sjeću, pa put, ćemo kao? sat vremena meditirati. Onda meditiram i analiziram svoju meditaciju. A to je ok, ne mora, e, to, ja to nije problem. Da je taj odnos prepuštanje osjećaju, a ne... Ja sam control freak malo. Ne, ali nije to, still controlling it. Nije da ti neš, nešto ne kontrolišeš, ali jednostavno kontrolišeš kakve misli ti dolaze i kako da ih pustiš. Znači, misli mogu da dođe, da dođu, ali moraš onda da ih pustiš. Da, ne prođu, možeš prođu, samo da, da, prođu, da prođu kroz tebe. E, da. Znači, ok, ako ti sjediš ovdje ovako, a misli prolaze ovako. To je ok. Ali ako si ti tu i ti ideš sa mislima, nikad nisi onda sam sa sobom. To bi stvarno bilo to... zanimljivo postići bar jednom da, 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 da to postignem. A može solo ili mora dvoje biti? Ili Proje. Ja Samo mislim Lindsay. da se može solo. Samo, Samo ja i Lindsay ja. Lindsay sam treba. Možeš solo. Da... Ja mislim da mo... Počni sam da vježbaš. Šta ti fali? K'o da, da vama mislim... treba više excuses da se sami igrate. Da. da. Može li se orgazam doživiti bez ikakvog dodira? Pa to je tema sad bila. Uuu. Nisam možda bio bez bio. dodira. Tantric sex to je može ne ne. Bez e. ikakvog dodira. A Tantric ne, ne, ne. nije bez dodira. Nije bez dodira, ima ne. Dodira. Ima, ima. A -a. Da, da, da. Možeš da se diraš, ne moraš necessarily da imaš seks, ali možeš ono, znaš, ali to je neki tip mm -hmm. deep connection, ne ono gledam, mm -hmm. znaš, ono. Ono gledamo se u oči pa se ono, znaš, ne, ne sam. Ali sam bez ikakvog dodira. Ne znam, probaj. Ja, probaj pa probaj pret, Ne znam, <laughs> probaj pa javi. Leđi. Ne, nam, ne, znam. Javite nam u komentarima. <laughs> <laughs> ali ne se javite, javite, javite nam u komentarima. Ej, ti stvarno više nisi na kameri? Molim? Nisi na kameri više. Nema, isključi. Pa kako ću sad ti? Pa ne čekam sad da se malo napuni. Pa da. Nije bila napunjena, nije bila uključena u struju. Ova jeste. Vjerovatno treba da se napuni možda, znaš, ono do 10%. Da, da, da. Pošto radi ovaj ekran. Ne znam, sačekat ćemo još malo pa ćemo uključiti. Ajde onda da Dan da radi svoju Cause then we're Pa ja smo završili Samo... bar o Aha, čekaj, čekaj da, da, završimo. Pa ja On je još zainteresan. Nema, neću još da pričam o vagini. Dosta. Ne, stvarno nisam, nisam došla spremna, nisam bila happy kako sam prezentovala svoju informaciju. Čekaj, nisi bila spremna, nisi bila happy sa prošlom prezentacijom i došla si nespremna ovu prezentaciju. Ja, yeah. sam očekivao da će biti od Love Honey, a bar ovje. E, stvarno sam mislila... Uh, nije, istra... da, nije, sad da reklamiramo Love Honey, ali... I know, I know, I'm so sorry. It's, I dropped the ball. Šta je Love Honey? To je neki ovaj... Ja isto ne znam šta je Love shop. Honey. <laughs> Toys, specialty... Ah. To mo možemo da... Nisam ti ništa donjela. Da povedem, this is nič. honestly the, the the closest I can get to. Hang on, hang on, What am I? <laughs> that's the best I could do. That's, that's the best a, that's I could trip. do. That's a trip. That's a trip. Budućnost toga je dosta svetla <laughs> Ovo što je bilo na dana uh zamena priča, pričaš ti o Hani kako se šta god love honey, love honey da uh, uh, uskoro ne znam u sljedećih 5 10 godina uh, haptic feedback zna ko što je haptic ne. feedback uh, to je uh, recimo ti staviš one naočale 3D uh, kao Oculus Rift ili Oculus uh, Quest ili te okay. te varijante okay. Um, i ti sad u 3D uh, 3D pornografiji, recimo, u sceni. Ja. Yeah. I ti si sad uh, uh, tip i ti gledaš dole, u uh, i yep. akcija, Ja. Yep. Um, ali uh, nema ništa ništa dodir. Okay. Onda uh, šta ima kad prave uh, porno videe? Uh -huh. Za VR. Onda urade ubace metadata Okay. U, u je ga u video na strateške tačke. Tako da ako tip ima Wi-Fi, smart, smart home povezan uh flashlight. Dobro. <laughs> Znaš što je flashlight? Okay. Um, uh, on znači poveže se dole, poveže se gore. Čekaj, čekaj šta je flashlight? Ja sam ja nešto propustila. Flashlight. Uh, Electronic okay. Flash -light. O, fl Christ. Izgleda kao flashlight. Sve Izgleda sve. kao flashlight, samo je flashlight. Ali je flash. Ok, to je okay. samo za ove ženske koje nisu znali šta je u stvari veštačka. electronic vagina. Visit lovehoney.com oh uh, my God. Veštačka, veštačka vagina. Okay, okay. uh, Latex, uh, ima motor u sebi. Dobro, kontam Da. Uh, uglavnom, uh, uglavnom, on se poveže. Uh, uh, poveže se na to i znači u tom momentu Znači, on je u toj u svojoj glavi pošto je on povezan na VR Doka? on je, znaš, uh, to je za njega stvarno i sad kad ona krene da radi uh, da, pa i onda mašina, mašina krene da, da, da. mašina isto krene u isto vrijeme to je zna, sad prvi korak ja sam gledao ka kako ta tehnologija napreč znači ima i taj neki uh, momenat kada je to trigger Kao, to je dosta jednostavna stvar znači samo da signal kreni mašina da da da, da. da to, je, to je sad postojeće tehnologija. a sad u buduća tehnologija je uh, da ne znam da li se gledala ready player one ne, no. film. Ne. No. Klinci su uh, u, u virtual reality, ali nose haptic suits. Dobro. Haptic feedback ti je kada nešto, uh, nešto ti uzvrati. Aha. Na okay. bilo na razno razno načine. Znači, može kad... da imaš recimo ono... može da bude no, no. Matrix, Matrix right. gasa kako duva i on duva kao na air hockey. Dobro. Duva na istom nivou, sad ti držiš ruke i sad gas malo jače dune ovde. Ah. E to je haptic feedback. Recimo, vi igraš igricu i ti pritisneš taj što je malo tvrđi i nešto se nešto iskoči. Kao to okay, je interface, human dobro. human computer interface koji je haptic feedback. E sad uh, rukavice mogu da naprave, znači ti si u virtualnom virtualno okruženju, imaš seks virtualni. Dobro? Uh, tvoja žena je u Tokiju, ti si u Sidneju. Vi dirate jedno drugo. I on može da oseti. Ako on nosi haptic suit. I like that. Da, znači na, na, ovome na tom odelu postoje mali motorići ili uh, vlakna koja se povezuju. Elastika koja ima neki Dobro, ovaj svoj splet. Jel? I onda ona njega malo dodirne ovde i on oseti to. Zumeš, mogu ljudi da imaju That's taj... Cycle. taj to je long-term relationship solution. Na skroz, no, skroz nova dimenzija. Što je nova dimenzija? Pošljam Henry o u drugu sobu, Fino? A zašto bi? Što da ne? Po fun. <laughs> ne mora da me ali ovako... <laughs> <sa Henry 'im. laughs> ali može da Henrya stavi u bilo koji sud. Right? Može. Može da ga u vanzemaljca... <laughs> znači, vanzemaljac. vanzemaljac i onda ima fantaziju, razumeš? Ljudi su u svakake imaju are more fetiš. My fantasy <laughs> Ja, mi ne napuštamo planetu za ovaj... <laughs> Samo ti <te> kažem. <laughs> I don't mind it, that's a really cool concept. I like that. To mi ovaj, gledala sam neki show ja sam, upload. Ja sam izgleda starom odam po tom pitanju. Pa dobro, ali tebi, ne, tebi to neće trebati. Ti imaš ženu. Pa imaš i ti Henry. Jednu ženu. Pa dobro, nama to neće trebati. Ne, ne znam da li je Henry. Treba preljep, će... Ali... Preljep je čovjek, stvarno ja. ljep, ali ja mislim, the, for the people of the future, ja da je nazad u, u, jugi, pa a da si ti ovdje da ne bi sebi ja čekam, kupio. strpljivo čekam. <laughs> ja, slede, ja, za sljedeći ovaj, uh, trip uh, preporučujem da ponesem... Da kupimo svi ovako, ona pa <laughs> Ja ću da ponesem VR na očele i uh, stavit ćemo Igmanu na facu uh, jednu, jednu, onako bolju scenu. I... Uh, neću ja to da gledam. <laughs> uh, ne, da mi nećemo, nećemo da to da, da, vidimo. da vidimo. Mi nećemo to da vidimo. Dobro, ali nećete da gledamo što se njemu daš <laughs> Ja ne znam što se vama dešavati kad ja to stavim, jer bit ćete jedini koji će ja uhvatiti. <laughs> A ja imam ključ ja. <laughs> Pa vi sad rizikujte koliko Creepy <laughs> <laughs> studio. Samo vi mi dajte, jel? Do, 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 do. Samo da, vi samo <clears throat> da, znači on ovaj, očigledno nema, nema opšte koncept ideje, njemu se to ne sviđa, on je da ovo, ono, mi ćemo njemu staviti na i pustit ćemo ok. mu taj video, da vidimo reakciju yeah. njegovu. Ok. Ja, slobodno vi stavite na očele, probat ćemo. Ali ne, mislim da stvarno nema ništa ljepše nego male on female, razumiješ? Kombinacija direktna. Pa nikad nisi probao male on male? Ne, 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 nemoj mi sad vraćati na tu temu. Pa ne, mislim, te... ako ćeš da gažuš. Ne, ne, ne mislim to, pa nego ne, razumijem, tijelo razumijem. na tijelo. Da, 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 pa mora da bude. Pa ali ako nemaš, ako ste zajedno, ako ne možete da budete zajedno, mora, mislim, naravno, ako živite zajedno, ok, to je druga stvar. Ali ako ne možete da budete zajedno. Ili tijelo na dva tijela. tijela. Ili tijelo na dva, ok. De, ali That's vidi... cool too. Pazi, vidi ovako. Uh, bude, bude konfliktnih situacija uh, recimo um, tvoja žena bi možda htjela da um, ne kažem sad tvoja žena, nečija žena žena, žena bi možda voljela da ima uh, uh, tro, trisom uh -huh. uh, uh, sa dva muškarca on. a ti kao Macho men osjećaš se ugrožen da ti sad uvedeš drugog muškarca u da ona osjeti to right. i ona nikad neće osjetiti to, to ali et VR, ona stavi na na ovaj na oči i ona sad doživi to iskustvo. Ajte sintetički da ali kažemo. Da kažem, ne ona, organski, ona na očima, sintetički. ne razumijem kako to. Ona to na očima kako ima to i. Pa da razumijem, ali nije to it's not the sexiest thing. Pa nije, nije to, ti je ono. A žene su sve ovdje, znaš ono, pa sad pa da. ono... Moji mi smo. Pa i mislim. Pa Jeste li? Jeste yes li? Više je ovdje nego. Pa je. Je, 100%. Šta se što se čudiš, what? ne bivoš? Pa da. Što, vi, what? Šje. Bitches, please. Što? što Ti misliš, misliš pa? da smo mi kao na dugme, što gotovo, aktivirani i yes. možemo kao... Ne. Misliš da sve dolazi od ozdo, jel? Yes! <laughs> ne, brate, pa... 100% žene. <laughs> ja sam... Ajde ne, ja neka, neka anketa žena da napravi, molim vas. Please. 100% nisu pravi. Između vas i nas. Mislim, vi nama Ko na dugmiću? Ja kad nisam raspoložen, nema šanse. Kako da... misliš, vi, vi nama na, Muškarci ženama, vi uh -huh. jeste na dugmiću. Nismo, ni, ne, ne, može, ne, ne. može, bilo šta da se desi. Žena može da prođe ovako ono, u majčici, neko je ona si, a, jebote, ono. Vi nama morate da, moramo da budemo u mood. Mora baš ono da bude neki, znaš. Don't tell me da ne morate da budete, ono, da... That you have to be a, in ne, the mood. Poenta... Vi er... in the mood like 96% of the time. Uvijek. Ne, ne. Uvijek. 100%. Ne, ne, nisu, nisu mi pričalo mood ali nama jeste mood nama je nego exactly osjećaj mood. Osjećaj koji donosi orgazam je više u glavi nego nego dole. Tako to je. sam ja rekao. A to to nije Still 96. Debatable. Still 96% debatable. Posto nego je 108. Mora bi biti bolestan da, eli. Čak i čak i mrtav da 108% posto je da smo mi spremni na akciju više. Pa dobro, ali kad krene sve, kad se da. Kad sve krene i jo, jel još morate da budete u glavi vi se izgubite. ja kad krene. Ja pa to nema E, šta to je, je jako automa. jednostavno. Znaš šta se desi nama, u Ali šta glavi? Je tu Nama se sve pojednostavi. Nema sobe, nema ničega, nema. Znaš, ono... Ali govorite da ako, ako, ako morate da orgazam morate da budete u mood. Vi ste već u, u mood ako Ne, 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 nisi shvatila. Kažem da i naš orgazam je iz, mozga. iz iz mozga a, a ne dobro to ne od osjećaja level, okay. fizičkog dole ali mi mislim ja mislim da mi imamo veću sposobnost fokusa <laughs> mi se mnogo bolje fokusiramo ja ja mi nikad pazi u tom, ja nikad u nisam u toku, u toku seksa e, pomisio ja sam je zatvorio prozor <laughs> ne, ja. ja se pereveršio čovjek ili šta ćemo sutra raditi e, e, dok se kožena ja to imala. Imala. to sam ja hiljadu puta sam te misli imala. Da sam majki mi da sam zatvorila dječji Tokom prozor sex. O oh, ja, yeah, pa mi svašta na što mislimo tokom seksa. U mi se možemo... Pa vidiš, uš, smo mi sposobne da, tokom Da seksa, isključiš ne? te prozore i ostale stvari. Možda bi više uživala. U to tom... ti kažem, mi dok dođemo do to, to that point gdje smo mi isključili te stvari, Zen. To je... Moraš da kopaš hoćeš. A muškarci da dođu do tog zen, to je ono ovako. Fokusirani mi... ste. Vi ste to, to jesi upravo. Fokus. Vi ste totally focused. Kad to Commitment. počne... Mi možemo... Mi time, mislim, ono, ne, Neću da budem vulgarna. There to do a, job, a ne da razmišljam o prozorima. Tako se ja nekad mislim. I'm here to do a job. Do your job while I plan my shit. Ne, no, ne, no, ne. No, not do your job. you doing your job or you doing to get a vaš posao. I get it, but ako hoćeš to da čekaš dugo. Da radia, ja ću kao o prozorima misliti. Ne može tako. Pa mislim, ne može, ali može. To, to ali ne vodi može. do orgazma. To, to vodi do samo... Eventually. Njegovog. Orkazam ja, orkazam za ne. Da, ali šta je zanimljivo, što se desi? Um, čim mi završimo, doma se odmah... Ovaj, sveru prozor. Nula. Nula, znači, apsolutno <laughs> e, nula. To me nervira, zato što onda mi moramo da, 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 prve, da budemo prve. Da. Right? Ja, mi čim da, završimo gotovo, apsolutno ne zove. Ne mene izlubi. me diraš, bre, skloni se, znaš, ono, kao ono, face palm. Ja bi ladno mogu otići i ovaj, ustanem i da nešto radim u bašti. Ja, yeah, right. Ja, right. ne bi se Ti bi usnači. da se maziš još. Ja, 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 ja. ja se uvijek mazi. On je fem, feminiran, <laughs> no, no, no. Fe, uh, feminist. Nije u feminist. Uključa, ne zna kako se to kaže. Uh, ne, ne. Femini ne bro, to, no, nijem, ja sam ovaj drugačiji Ti odglumiš. Drugačiji smo, mislim, to... Odglumi, to je. Ne, ne, taj sex drive, no, na, znači od, od sto, od fokusa, no, pšu, yeah. gotovo. Ja. Gotovo. samo trebam... mislim, trebam, sam to u očima, vremena da sebi idemo ponovno to kak i volam bašta, prozor. Jo jadna Ana. <laughs> Bože, do čemu vi mislite? Jadni vaši bolan partneri. Ova misli o prozorima, ovaj hoće u baštu da ide. <laughs> <laughs> pa već si u bašti, bolan. <laughs> <The ultimate. laughs> šta, šta? ćeš u drugoj bašti? Šta ćeš naći tamo? Sad šalu na stranu. Moram paziti kako ovo kaže. Uh, here we go. Uvaj, moram zbog vas paziti. O, oh. oh, zbog nas. Ne, a? Dobro. Mi smo sa familije, bre, imamo yeah. poster. <laughs> <laughs> What a trip. So, uh, ja mislim kad si sa nekim i u emotivnom odnosu, mm -hmm. ono, in love, yep. da tad nije I'm done, see you later. Razumiješ? Kad si sa nekim ono za, za seks, za, za physical needs, yeah. ok, yeah. I've done my physical thing, uh, idem ja. Ili da, da, da. da. Ne sa nekim s kim si ono baš u Naravno, to, pa dobro. Tu, tu mora i zagrljati. Pa dobro, ali pa koje njima, godine ba, isto tu. ono i prođe? I, mislim ne da prođe taj ono neki moment ono poslije, okej? Okay. A dobro, zavisi ako se, ako se, ako ste ak se, se mimo išli u hodniku, pa kao ajde, a quickie, bang, bang, see you later. Stalno, e, svake srijede. Pa, 7 15. <laughs> Razumiješ, ali ako ste u krevetu, ako to, ako da, da, to da, vođenje ljubave, a ne samo quickie, ne mor, nije onda kao svrši mi sile. Vrati, da malo, right. malo, too, malo se upoznajemo, malo se pričamo, malo se grlimo, malo se. A, oh, uh, koji šarmer. Masaža. Ne, ali pazi, uh, ima... Masaža ide prva Ide i posle. Zato što to nije kraj bilo. Ah, <laughs> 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 <nije kraj> <laughs> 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 e, ti bi tu super bio za tantric seksija, mislim. Yeah. E, ja bi tu bio super za masaže. Ali... <laughs> <laughs> <a, Dr. Iggy. laughs> <laughs> Doktor oh, Iggy. Doktor o, Ništa nije <laughs> slučaj. <laughs> Doktor Iggy. Um, <laughs> A ne, sve zavisi od toga. Ja bar mislim. Ali ja isto mogu da kažem da ja mislim poslije beba, ovo je baš za nas žene, i ne znam kako se žene ovako osjećaju, but meni je seks bazilion puta bolji od kad sam rodila bebe. Nekako kad sam skontala da to tijelo može da uradi to neke you know, like I got to a point ono, toliko je bilo pain nekako otvorilo mi je nekako svijet. Stvarno jasno? Pa Prije ne, toga nekako nekazi. se nisam to se definitivno ne radi. Ne pazim više ovaj, ali nekako sam, ne znam, skontala sam da ima puno više svijeta nekako kad sam rodila djecu i je sve seks iz Nekako sam prije bila ono frigid. Čak i sa momkom imala sam, 10-15 godina sam bila s njim, bila sam ipak ono, nemoj to da diras, uu, mm. nemoj to da da. Poslije djecu je bilo ono, brate, šta su mi svi izdirali i gdje su mi sve ispipali. Može yeah, i to. I stvarno mi je ono otvorilo nekako svijet, majke mi to, to sam htio reći radili su neki ne, neki ovaj istraživanje u vezi uspješnosti veza pa nije anketa dublje malo uh, <laughs> dublje, dublje. Dublje. Uh, radili su o uspješnosti veza i zadovoljstvom uh, uh, seksualno zadovoljstvo između partnera i često se desi da bude, bude problema i nekompatibilnosti između dvoje ljudi a uh, recimo ona nije zadovoljna on, on nije zadovoljan uh, i to kaže uh, uzrok toga je zato što uh, naročito mlađi parovi imaju taj neki anksioznost u vezi mm -hmm. kako će taj nastup da izgleda da. naročito uh, mlađi muškarci oni a? imaju tu neku prikoncepciju vide na oni gledaju uh, ponhab to im je seksualna edukacija a oni ne znaju da seks uopšte ne izgleda tako kao što su novi namješteni scene da, da, da. i uh, i ne shvataju da je to nešto gdje možeš da eksperimentišeš i probaš. I, uh, onda su rekli da partnerke koje podrže te mladiće koji isprobavaju, da ih opuste. ko Dobro, nije ovo sad, nije nešto bilo, ajmo probati ovako sljedeći put, ajmo ovako. Mm -hmm. Znači one ako, su, um, ako ih podržavaju u tome uh, i koji su spremni da prihvate poraz te jedne noći da. Da, i da sljedeći put eksperimentišu i probaju, koji um, kao razmišljaju o seksu kao work in progress. Yeah. Da? As it is. Njihove veze i njihov seksualni odnos poboljšava se što su stariji. Da, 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 da. A ovi što nemaju taj neki uh, pravi intimni odnos da. između dvoje ljudi, oni, znači, to pusti već šolju, Može I često i se raspadne da, da, da. veze. Da, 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 Može i to bilo, mi smo dugo zajedno, znači, mi smo zajedno od kad sam ja imala 19 godina, znači, ono, sve smo prošli i probali. Da. So maybe that's it as well. Znači to je to je da. neki znak zdrave veze. A to mi je čudno da to razumijem to sa porn habi sa muškarcima i sa u stvari mlađim momcima kad ono znašano rastu, ono sve se na porn i sad oni očekuju da mi tako izgledamo u stvari. A ja sam opsušta ono, ono, slatko ali smiješno. Um, ali ipak se ja mislim da se mi djevojke kao misle Mislim, toliko brinemo kako on, šta on misli o mom dupetu, šta on misli o ovome, šta on misli o onome, kako to izgleda njemu. To je, Sve dobro. Se toliko, on, da, ali u stvari muškarci to njima, to u moment, mislim ono, ne znači vam toliko ko što nama znači i mi se stresiramo o tome. U stvari bi bilo fino da se mi opustimo fino, Tako to što ti kažeš. Tako je, što muškarci vole da Čili, vide, što vole da vide, mislim, ne A šta znaš, no? ti misliš da mi razmišljamo od Oh my god, nije to što vi razmišljate, to mislim što žene razmišljaju pa onda nekako nabacimo na vas, ono, da. a celulit što imamo, ne, gasi svjetlo, neće da. da mi vidi celulit, gasi svjetlo, neće da mi vidi buljice, neće da mi vidi ovo, ne znaš, ono. Mi se sve našto no sresiramo o tim nekim malim stvarima koji muškarci uopšte to... Mi, mi pojednostaju, nama se mozak pojednostaju. Vi ste fokusirani, u stvari. Ali ti misliš da muškarci razmišljaju o tim da neko vi, Za vas ili za nas? Za nas. Da muškarac vi... ne kaže... Ne, mi se ne mislimo tako uopće, Ja stvarno mislim da nekako... Ja, kad ja se... mislim da u istom... Ne, ne u istom obimu. Da. Ali garant garantujem ti da imam misli tako stresira, da li sam ja dovoljan, da li sam da. bolji od prošlog, da li sam ovo, da li, da li je ona zadovoljna, da li... uopšte ne razmišljam ti stvoje. Ja se isto nikad ne, ja se ne bi mislila da muškarci tako razmišljaju. Ne pričamo o sebi, pričamo o generalno. On je onako feminist. Pričam o generalno. Kaže A. ona da, da, da oni razmišljaju, ja kažem da i to muškarci razmišljaju. E, nisam to tako mislila. Postoji mislali. pitanje. Da. Postoji pitanje publici, neka se jave ovi koji... Neće se niko javiti Kažem ti, vjerojatno, ne sto posto. Imaju i muškarci koji razmišljaju i zavisi sa kojom um je da. žena. Ako je, vraćam se na ono što je ovaj, kako se zove, bolan, ja, australijski komičar. Kao što bi Russell Peters rekao, zavisi sa kojim si brojem. On je u jednom stand right. komik pričao da je, da je on, na primjer, on sebe konsida kao number five razumije okay. ili 5 6 slagač kaže da je bio sa number 5, number 6, number 7, bio je čak jednom i sa number 9, ali kaže bio sa i sa number 2. Razumiješ? E sad on kad je njega sad uzimam za primjer, ako je on bio sa number 2, dobro? On uopšte njega ništa ne zanima šta sta ona misli. Zašto ona ali on, on je onako, bolje od nje. Ako je u krevetu sa number 9, on o tome razmišlja možda i više nego ona. ona, ona tu hoće da ugasi right. da gleda. Razumiješ? Zašto je on number five? Razumiješ? Zanimljiva zavisi, tema. Zavisi od toga. I, i on, on, je završio taj, e, tu foru s tim da kao, kao je kad je on bio sa number two, pa se kao probudio i kao, o bože, drag, da li sam ja u ovome bio, kao bježi mi iz kuće, bježi iz hotela, znaš, ništa odvratnije u, ču, u životu čovjek nije vidio, lupam, jedna ruka fali ovo, užas, broj dva. I onda je kao pričao ovim ljepšim sve i kaže, i onda sam se jednom probudio kako je razmišljao o toj deveci i kaže, onda sam skonto da je ona vjerojatno u meni misla kao ja o ovoj. <laughs> oh, yes. Razumiješ? Tako da to poređenje da li yeah. si na istom nivou sa tom osobom vjerojatno dovodi do toga da li ti misliš are you good enough? Ja. Razumijem. A tek kad se izgubi to am I good enough, e onda počneš da uživaš, a to je u braku. razumiješ, I onda više nema, ima, da, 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 ja sam to sam, što sam. U stvari mi se to, to sam... desilo, mislim, posle svega toga. Pa da, ako, zato što je mozak opušten. Ako se. sam još, ono, uncomfortable sa svojim da, da, da. mužem posle toliko godina, pa jebeš da. ja radim Pitanje je da li postoje veze kojima, koje su uh, stale, stagnirale u toj fazi gdje se brojevi nisu izbrisali. Znači, uh, ono settling ili znači Breaching. žena je desetka, on je petica. To se meni da sam u mom braku, ali sam, znaš, ono, žena nekako se... Žena koja je desetka, sre... ne, ne, ne se. Dobro što nema subtitles. Ne. šta, šta, neka, šta, neka, šta. Neka, to se njoj desilo. Brak, ali ja sam se ono pomirila s tim. Znaš. No. <laughs> u Kini čas. je on devetka, ja bih rekla. Aha. You know? <laughs> Pa ja moram sad da ga vidim. Gde je slika? Daj. Ma preljep je. Ajde da vidim da sliku. Ljudi Ajde, si ga. Petica se ne slikaju, to ti kažem. Aha. <laughs> <laughs> ne razumije. Ma možeš sad slikati kad ima filtr. He's fine. <laughs> Just fine? Here he is with a snake. <laughs> Čekaj, vidi se. Oh, da. snake? Čovje... Pa Dobro <laughs> Ne znam. What's Uvijek Pa čovjek je na suncu puno. Čara bit stvarno. Čeka, čeka. <laughs> Svaka slika načale. Vidi stvarno. Čekaj, čekaj da nađem njenu. Sad okay, na... Saka okay, nađe wait. sliku ima da padneš sa stolice. Kako je lijep. I <laughs> jak. I jak. Ne znam, stvarno nisam sikala, bukvalno sam na Facebooku ljudima. Evo ga. Malo yes. Jel je? Jel, Jel petica? Cute. Solid. Cutie, cutie. Little cutie. Ček, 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 da vas vidim ćemo, zajedno. Da vas vidim zajedno, da uporedim. Znači, ona je jedan osam, on, on, je 7. Jedan kinez, znači, Znači, šta bi na... rekao da su 8-8? 8-7. Eks, Eksplozija <laughs> je. Ne moš nju upored sa njim, kako? Ja imam na highest regards za naše žene. Naše žene su najljepše. Ne samo što sam ja našao i najljepša, ali što yes. su sve naše najljepše. Nema ljepših žene. Pa nema ljepših. Imamo one on good složite. jaw lines. On se neće složiti. Pa dobro, to je njegov prvo. Ja volim egzotiku. Je, volim i ja. Je. Pa isti smo. Pa volim ti tako, volim ja. To meni zanimljivo. A muškarci njel. nisu naši lijepi, jel? Znaš okay. šta, izvinite molim vas, ali naši muškarci su onako malo zajebani. Ja. Ti nisi, ti si dobar. Ti si isto ono, okej okay si. Zna da odglumi. Ti si okej okay dok sam čula neke priče od dane, onda mi je bilo malo ono... Koga? Zajebi to. Od žene tvoje. <laughs> to je to je fake Onda mi je ono je bilo, news. ono, izvini, ako ja imam bebu u sobi, dan, dva stara, a ovaj napolju... Urla. E, mi treba se izostaviti kad, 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 kad se sin... Petarde Kad se rodi baklje. A djete mi... Kad se sin rodi, to ne dešava se svaki dan, tako da... A zato Henry nije tako rodio, ja imam samo čerke. Naslednik. E to je ona se, čula sada. E, se prezime. Znači sve one pojene što je nakupio prošlog tripa, da, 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 sad, sad je obrisan. sad targetujemo one tradicionalnu publiku. <laughs> Dobro, ajde onda e, da se ne zadržavamo zaključak za, za vaginu. Kakve postoje vagine? Uh, svaka kve dla kve lepe různé dlouhé déle veliké malé sladké gorke Roze, brown tople hladné thank you applause thank you Vrš. everyone thank you zaključek, for, for an amazing zaključek. topic zaključek. Um, don't fuck with us <laughs> you fuck with us. on <laughs> yeah, yeah, don't fuck with us, just fuck us. Da, to je fin zaključak. Jel smo završili temu? Jesmo. O, yes, o, o, o vagini, nećemo više. Da, ja sam, ja sam, rekao, meni je ovo najzanimljivije bilo, znači iz mozga da to krene, tantrik varijanta, no, a kreće ti, kreće ti nisi ništa naučio, nisi obraćao pažnju na času, to nije ništa novo. Slušaj, ima veliki mozak, ima mali mozak. Kako misliš, nije ništa novo? <laughs> od imali od smo tehničkih problema i ti si svjestan da smo imali tehničkih problema. Ti si svjestan. I poželio bi mom tati ulazak u Zagreb. Evo tata došao u Zagreb. Bravo. Idemo dalje. Bravo, Ostalo mu je još 80 km. Pa to je veliki put, jopo, je, stvarno jeste. Pa da, ma sad će to. Objektivno ovako, ajde, nije zato što muškara, ali žensko telo je mnogo lepše od muškog tela. Deset puta. It's true. I žene kažu. I žene kažu, jeste. Muškarci su yeah, ok. No, no, ko kocke. Ma da, ništa. ali žensko telo, kad vidiš obline, ja to, to je nešto posebno. Znači, mi imamo prednost. Na, nama je olakšena stvar. Znači, sve što vi treba da, da uradite, plup, padne odeća. I go je gotovo. Ne. To vam ja priču, To sam malo, malo prije rekla. Kontaž, nama, mi samo moramo da, da se pojavimo gole. Da, to je Na. to. Ne. Hvala. Ja sad on Hvala. se pro. Ne, garantujem. Samo e, moramo da se pojavimo gole. Svako me zna, reći će da kod mene nije tako slučaj. Izvini, molim te, da se sad. Ana sad pojavi... Dobro, sad, ne sad. Da ću ti ja primjer bolje. Sada sam ja single. Dobro. I da ovdje neko uđe go, ja bih rekao da izađe napolje. Men to uopšte ne, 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 ne predstavlja buđenje strasti. Ne lažem svega, u oči. Mit, svega mit kažem, ja ništa, ništa mi gore, najljepše je žensko dobro, boke, tijelo. Dobro, ako možda ima malo ali, ono, nešto. Ali kad, kad dođe ono i kao bade skine, izađe napolje. <laughs> A dobro, da ne pričam ne ja baš, ne, ne pričam ja figurativno, znači stane ispred tebe i plup, razumeš, može recimo da ono, Uh, skida se i ne znam sad uh, ja, ne skida se ona ja je skida slušaj U <laughs> ja sad ja, hoću da rad, ja hoću da je Aha. zaključano ono će i da, da ono ja Aha. a ako mi daš samo ovako, a daš, samo ovako a on stavano... priča a ah, znači, okay, je okay, dio procesa okay, ono moraš okay. da ga nismo ste meni, saslušali meni je, okay, okay. možda sam ja fuck up to je tvoj ne, ne to je ali meni je to je tvoj specifični fetiš Znači, Može nazvati kako hoćeš. Pa nije da, da fetiš ako čovjek voli da pa, otpakuje to ti kao, to, to ti kao ide svoj poklon. Ide sa tablom i kao... Nije, ne <-s3> govorim kao fetiš se kao se... perverzija, nego fetiš kao preference, liking. A preference, da da, yeah, anono, so preference shiđen, da. Da, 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 da. A nije mi ništa za... Ja najviše volim u tom uživanju. Nije to king? Do. Ja, yeah. do, do different, ja. Yeah. Kad je dozvola, to je već different. Da, da. Imaš ti sto varijanti. Neko voli da vidi upskirt. Neko voli kad se, kad se sagne pa dovati nešto. Neko voli... Da gledam dek tamo kad budem <prolazit. laughs> da, imaš ti razno raznih varijanti. Znači... <gled> yeah. that. But that. I think there was some juicy stuff. Ne znam, da li ste... Jeste vi zadovoljni? Ali ja mislim, da li se slažemo da, da žene imaju uh, taj handicap zato što mi uh, nismo toliko atraktivni kao žene, razumeš? Znači, vi morate malo više mozgom Ali nego mi. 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 mi, kad vidimo da, lepotu žene... Nije do ljepota, stvarno nije do toga. Na to. Mi bukvalno imamo to, toliko stvari u glavi da ne možemo, vi, ono, kad ima a, lista, seks ko... dođe ovako, ono, na 68. Imamo i mi stvari na, u glavi, Ali vama seks ja. dođe ovako prvi i onda sve drugo ispod toga, ono. Zar e, ne, mislim, ja, ne zar nije? Ja sa, evo, ja sada, danas, ja imam nešto sutra da radim, a, u, u ofisu moram malo da spremim, kupio sam laser, Uh, za engraving, imam uh, onaj CNC mašinu Dobar, ali i 3D printer. Žena, ja bih svašta se radio. Laser, da ti žena dođe sad isto ovako gola. I, I to se to sve, sve, sve briže, briše. to se sve briše. Tako je. To, to. Jebeš tu listu, e, skloni listu. <laughs> A ja sad razmišljam da A ja moram da vi... sve da, završim na toj listi da, da, prije nego što mi ti dođeš. Da si, da si, <laughs> da si nešto radio da ti uđeš go. Šta tu Pona se tu dešava? Ona se bi meni... se smejala, ja, vali se. Da, da meni muž uđe go. Da meni muž uđe go. Makni mi se, ej, no, no, to nas, ništa mi to ne radi. Samo sam bi se ne samo bi ga ovako, pš. Da. Be majke mi. Da, to je, to je definitivno negdje u, To nije nama to atraktivno, nije, ali čak i, znaš, razumijem, ali... Ja ne znam je atraktivno na nama, ali... Ja bi ga, ne znamo, ni mi, mi smo jako komplikovane, onako, žene. Stvarno jesmo. smo. Da. Znaš šta? to mora da bude mood, bukvalno mora da bude ono da smo, znaš, ono, mi smo sad... Mind control. Negdje, Vi radite ono, znaš, na mind control. Smo, e, vama ako se uzme mind, Ma može biti da. i debeo i mrša, može biti i siromah, može biti i vaki naki, samo ako se uzme majn. Ajde ne. onda ti sa dvojkom, opali dvojku ne. jedinicu kad si tako pametan. Zašto? Kad ti ne smeta to, ostavi svetlo upaljeno i idi sa dvojkom jedinicom. Ne razumijem gdje se našao. Pa sad si ti rekao ako možemo paralelu. možemo da belim ovaki, znači, onaki, znači to što whatever, si rekao, ali, to si rekao žena može i sa dvojkom i trojkom. Pa pričamo šta žene privlači, a ti si rekao što ne. mi kad gledamo mi gledamo ljepotu. One ne gledaju ljepotu, one gledaju manjge. Njih ako Ne, manjkom, mi gledamo ljepotu, moraš da budeš ljepak, mora da bude šljepa, mora biti osnova neka, mora da bude neki standard. Je ali Opet moram, možeš ti da budeš Brad Pitt da mi dođe sad i mi kaže, e, ajmo, ja bih rekla, ok, ali moram prvo ovo, ovo i ono. Kontaš, nije to... Nije... To bi ti rekla Brad Pitt. Sam. Dobro, može ne. <laughs> može čekaj, ne čekaj, prvi, cekaj, čekaj. drugi, treći, lažavi, četvrti, bila, peti put. ste Ali ja. posle šesti put bi definitivno rekla, ajde Mati. Brad, majke ti. Brad Pitt je više ispo iz šeme, sad je Jason Momoa. Dobro, to, pa znam, ali Brad Pitt je onako moje, znači ne Old moje godište, ali Old ono, ne, znaš, kad sam ja bila ono, mlađa, ono, to yeah. je bilo, you know. Ali definitely Jason Momoa i njega. Yeah. On je ovo. glavni sada. Ja, njega bi isto tako šest puta i onda bi poslije bilo ono, mislim Da, da ćemo u mnogo više slučajeva vidjeti prelijepu broj devet ili broj 10. broj devet sa nekim muškarcem koji je broj šest nego obrnuto. Misliš je... da bi vidio lijepu ženu sa da. ružnim muškarcem više nego što bi vidio. Da. Lijepog muškarca se ružno Zato što ima više lepih žena nego ovaj, ne. A, ne, muškarac. Ne, ti, govor, ne. ti misliš da, da ako je čovjek pametan i ono, Ma, znaš... Ili imućan, ili, f, i mučan, f, ili, ili, je, je, ili bogat, ili da, da, da. Onda nju, ona to stavlja u stranu. A, a nas ja bi se, prvo, u stvari, prilač, Mi ne tražimo, na primjer, bogatu ženu. Znači, mi smo plići. Bar generalno. Mi smo plići, žene da, da, da. su dublje. Mi smo zasigurno plići, ali... A mi smo definitivno dublje, mislim, ajde, ajde. U svakom smislu. Ovaj. Oh, da, nema da se lažem, ajde. <laughs> ne, ne, kažem, kad traži čovjek, ne traži bogatu ženu. Imaš dosta žena koje traže bogate muže. Traže bogate A To je sad stereotip, ja ne znam da li je to istina. Da neke žene. Dobro. Ja mislim da žene hoće neka, neki osnovni standard, da ima čovjek posao, da nije... Određene žene, da... A zašto što, zato žene traže... E, znaš, one safety and security, mi ipak moramo da. da znamo kad imamo djecu, da će nekada nas čuva. I zato ja kažem, naći ćeš u dosta više slučajeva 9 sa šest, 9 da je ona šest, on, nego što se. ćeš naći da je on, ona šest, a on 9. Slažem se. A zašto bi žena morala da traži safety and security? Zato, še pa, zato, zato što je ovo men's world. Uh, yes. Ne, moj exactly. temu. ne, jeste, ali n, n, slažem se s tim. Zato što I, jeste, mi moramo, ako ćemo da imamo te. djecu i ako ćemo da ih čuvamo, mora neko da nas čuva. Kontaž. Ne mogu ja da radim pet dana i da Djecu šaljemo, ne znaš ono... Ne, ne, zabilo, o, ovo je isto tema, da bi se sve izjednačilo, da da žene i muškarci, da ne, da ne mora žena da brine da je u men's world, da li bi onda drugačije gledala na seksualne partnere? Da li bi onda gledala lepše muškarce? radije nego i mučnije muškari. Brandar, oh, to ja, čekaj, je sada komplikacija. Čekaj, čekaj, šta je pitanje? ja ovaj Njegova hipoteza je uh, da žene više gledaju uh, ne samo na te neke lepot, lepotu i Dobro. M, te ja sam rekao, atribute, ja sam rekao... nego i financijski i karijera i Jedna, ovo i ono, da bi ostvarili neku sigurnost. Mi smo Dobro. se kao složili u principu, a ja kažem, kad bi svet više bio izrav, izravnan, da. Da, da ne bude men's world, što kažu, da. Da li bi žene onda uh, spustile taj standard malo? Uh, ne, podigle malo standard izgleda, a smanjile sta, smanjile bitnost uh, te neke financijske podloge. 100%. Da. To. 100%. da S time se isto slažem. Da, da, da. da. Ali, da li to... zato što ako vi ako vi da li nama ne trebate. Znači to nisu žene u pitanju ili muškarci u pitanju, to je E, društveno da. socijalno ta Ali neka... opet ne možemo ne, ne možemo mi da budemo ono, znaš ono svi isti Ja ne volim da je men's world znači da da sam ja dominantan na natamo. Da, Ali samo da se ja ne mogu biti da ikad ne može biti ne, baš zbog <coughs> ovog što ona rekla, ona ako rodi blizance, on nema njoj posla brate raditi koliko mi Ali izjednačeno isto znači da onda može da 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 mjesta prihvataju da se djeca možda donose ili da, znaš, ono, promijeni, moraju bi cijel svijet da se promijeni da, da, ja, da, da prihvati i kažem, žene da budu to kažem da je nemoguće. Da, pa nije nemoguće, ali nije, nije ali sada nema ni sada moguće. Jedno je da, da je muškarac dominantan na ženom, da je kao a, ja kažem ti I u tome raz. je u stvari problem. Ne, ne to, da. to, protiv toga sam skroz, ali kao što si rekao za sport, ne može žena i muškara za stakmiče u plivanju, trčanju, ne mogući. Da. Znači, Mi moramo da se nemogući. dogovorimo da da smo drugačiji, ali da možemo da živimo na neki isti jednako, način gdje, se, da. gdje smo zajedno. Da, poštovanje jednako Da, za, da poštovamo jedno druga, da. U stvari problem, zato što ste vi muškarci jači ste i bijete nas. I onda je dominantni ste. u stvari to, to je sve. problem. To, to je druga krajnost. Pa druga je, ali u stvari je do toga. Da. Ako ćemo da pričamo o ono, equality, ne možemo da budemo equal ako vi, ne vi nas, ali ako muškarci ne poštuju žene dovoljno da razumiju da... Ima, ima, definitivno. ima, ima definitivno, ima ne govorim, je ne, žena ne, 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 ima definitivno. Muškarca. Ima hiljadu puta, definitivno. Evo, Johnny Depp nam je sad sve mene ne pokazuje, zar ne? Šta je izgubio prst? Čovjek izgubio prst. I krevet. I krevet. Šta je bilo malo? <laughs> ja, ja, ja. Ali ja mislim ako hoćemo da, da ono, da equalize, ako hoćemo, mislim onda cijeli svijet mora da se promijeni, da, da prihvati da, da ja. žene imaju taj responsibility da donesu djecu i da I don't know. Ili da bude neki sistem gdje nas puste da, ono, da, da gajimo djecu dok su veliki ili da, ono, da nas support da ne moramo mi da ja, radimo imaš razno, znaš. Imaš no? Imaš ti gdje ona ili ajde recimo, gdje je on oženi neku broj devet i onda je trpi što je ona broj devet čitav život, razumiješ? Da. A on je ganjao samo ljepotu. Njemu je bilo bitno samo da je ona za policu razumiješ? I da. onda je to dobio, a da. to što je sve ostalo loše, to sad ti mora da živi. Ali, kažem, otišli smo od, od vagina. Ma da, to je sad. Zanimljiva je tema svakako. Misliš? Jeste. Došli smo nekako do zanimljive teme od moje Dobro, uglavnom zaključak teme. je da je vagina... Lijep Fantastična. i, i produktivan organ. I, ove, to, naravno. I mi to svi volimo. You're welcome world. I, da. Mi to volimo. You came a from a vagina. You came from a vagina. You came from a vagina. You're welcome. <laughs> a čekaj, ko se ovaj uh, Czarskim carski rodio? Ja jebi ga sam. e, jebi ga sam. Ali prije veđane smo došli od nekle. Rekao je on to prošli put. Uh, we're not gonna Benjamin Button this Nećemo. Nema ne. više. <laughs> da, ste, ne. <laughs> <Neću. Forget it. laughs> Zavisi koliko idemo back. Da, ali ne slažem se, ne, slaž, ne slažem se da moraš uvijek imati zaključak. Ostavi ljudima geštalt. Neka sami razmišljaju o zaključku. Ne znamo šta je bilo pitanje, ali nek, nek mislim. Neka nek o temi nek. nek sami razmišljaju o zaključku. Neke tačke. It's a mystery. Šta nam je zaključak? Dobro, hoćemo na tvoje aliens. Mm. Nije mi ovo, malo mi je juxtaposition. Idi ti prvi. Ja idem na djecu. Ajde. Ajde, oh, ja, ja, idem. Yeah, idemo, pet ide, pet. idemo na reklame pa, se, pa ćemo se dogovoriti za koju ćemo temu drugu. <laughs>